Uzgoj krava nije nimalo lagan ni zahvalan posao, pogotovo u današnje vrijeme kada stanje u poljoprivredi i stočarstvu nije bajno, a otkupna cijena mlijeka sve je manja. Daniel Đuričić iz Gornjeg Mekuša već 12 godina svoj život podredio je uzgoju krava. Bilo je 5 krava i 6 junica, s tim da najprije to bilo kod mame u štali, gore na brdu. A onda je napravljen prvi dio štale od 8 metara, to je doseljeno tu. Sljedeće godine već bila štala premala i onda se produživala i uglavnom počelo je od svojih krava i svojeg podmlatka. Tu štalu u zadnjih 12 godina od kad štala postoji je kupljeno 3 ženska teleta i samo jedna krava. Sve drugo je iz vlastitog uzgoja. Stado je došlo do 50 grla. To je maksimum koliko je bilo veliko. I oko tih ukupno 50 grla koliko ih ima, posla ima tijekom cijeloga dana. Uvelike mu pomaže u svemu i obitelj. Dan počinje oko 4 sata ujutro. Ujutro je najprije hranjenje, čišćenje mužnja. Traje nekakvih 4 sata. Trenutno se muze 21 krava. I ima 4 teladi, 2 teleta su na mlijeku, 2 na zamjenici. Ostalo ima pojilice, napaja se samo. Pomoć imamo od članova obitelji, a kad su akcije, silaža i takve stvari, onda su to ekipe. Ja tebi, ti meni i tako. Blago se hrani 2 puta na dan, iako je hrana pred kravama cijeli dan. Koncentrat u hranu dodaje u 4 navrata tijekom dana, a koliko god može, hranu priprema sam, odnosno pokušava se što više izbjeći kupnja. S tim da događa se da nešto što fali se kupuje. Evo, u subotu smo dopeljali sjeno, kupio sam 28 bala sjena, nisam imao više svog. A sjenaža, silaža, to je moja silaža, je danas gotova, više nema i zato je trava počela se uvoditi u obrok. Sad je sjenaža, trava, silirani šrot, kukuruzni i suhi koncentrat koji se isto dela doma. Posao oko blaga zapravo je cjelodnevni zadatak, odmora gotovo da i nema. Iako nije nimalo lagan posao, ipak ga, kaže Daniel, ne bi mijenjao. To je zahtjevno, naporno je, povremeno jako, a u zimskom periodu malo manje. Zahtjevno iz tog razloga jer je kompleksan posao. To je, sam sastavljaš obrok, imaš pomoć, ali u obroku se mijenjaju krmiva, onda to treba sam odrađivati. Koliko čega, šta, kako. A vodiš na neki način i knjigovodstvo, pa onda ta papirologija u stvari mi je najveći problem. Problem je i cijena otkupa mlijeka. Trenutno na dan proizvodi oko 420 litara mlijeka kojeg odvozi otkupljivaču svaki drugi dan. Godišnje proizvede od oko 130 do 140 tisuća litara mlijeka, no cijena posljednjih mjeseci je u padu. Posljednja 2 mjeseca je 2 kune i 43 lipe. Količinu mlijeka srećom uspije prodati bez problema, no ne ostaje mu velika zarada, trenutno tek 13 lipa po litri. Mlijeko odvozi Dukat, odnosno Kim. A mislim da nema niko ko je bliže svom otkupljivaču nego što sam ja. Bilo bi smiješno uopće da neko drugi dolazi k meni po mlijeko, pošto od mene do Kima ima 600-700 metara. A ovih 2,43 još pokriva, jer nekakva računica mi je bila da je troškovi obroka i svega toga da bi bilo oko nekakvih 2 kune i 30. A sad vidit ćemo do kad ćemo moći štediti i kako. Računi se plaćaju, a kažem da nešto ostaje, ne. Troškovi života su podmireni, računi prema dobavljačima su podmireni, nikom nisam dužan. Bankama su krediti, odnosno banci su krediti podmireni, jedna banka je. A sad nadam se da će tako i ostati. Brojni proizvođači nisu mogli više zadržati proizvodnju, tako da su samo u Karlovačkoj županiji u prva 2 mjeseca ove godine zaklane 754 krave, što je 10% od ukupnog broja krava u našoj županiji. Jedan kolega me je izvijestio, on je imao tada 70 krava, da je 30 na prodaju, koliko je od toga prodano ne znam. Kogod može izlazi iz tog. Iz tog razloga je se priča da ide mlijeko na 2 kune. Da li ide, ne ide, to ćemo vidjeti. A to je cijena koja baš ne znam da će i meni troškove pokriti. A kamoli da bi mi nešto ostalo.
Udruge proizvođača mlijeka prije nekoliko mjeseci pobunile su se upravo zbog niske otkupne cijene i zatražile da se hitno aktiviraju mjere zaštite koje su vlade drugih članica Europske unije već odavno primijenile na svoje proizvođače mlijeka. Šta će napraviti ne znam, ja sam malo skeptičan za to. Uvijek je bilo da smo mi bili najdolji, ali tješi me ono staro da nijedna još vlast seljaka nije uništila, pa valjda ćemo mi preživjeti. U tom preživljavanju ulogu imaju poticaji, pomažu sigurno svakom poljoprivredniku, ali ni kod poticaja priča nije jednostavna. Poticaji jesu, poticaji postoje po hektaru, po grlu, po litri. Navodno da nam ostaje 50 lipa po litri što smo imali do sada. Mislim da, tak sam čuo. Nikad na kraju u stvari ne znamo koliko ćemo dobiti po grlu, koliko ćemo dobiti po hektaru. Na kraju, nakon izvjesnog vremena, kad sve to prođe, kad se dobije, kad se obračuna, onda imamo uvid u to koliko smo dobili. Tako da malo je nezgodno, ne možemo računati, dobit ćemo to novce za to, za to, za to, pa ćemo to rasporediti. Nego jednostavno kako novci dolaze, tako onda možete ih trošiti. Najprije pokrivate troškove, a onda za investicije što ostaje. Znači, ne možete planirati investiciju nikakvu. Ne možete planirati investiciju od 100.000 kuna, a kamoli nešto više. A strojevi naši 100.000 kuna je, to je mala stvar. Jedan plugas košta 10.000 eura. Da ne idem dalje. O širenju farme i dodatnoj proizvodnji osim mlijeka za sada ne razmišlja, jer potrebno je previše financijskih sredstava koje je gotovo nemoguće prikupiti, posebno uz ovakvu otkupnu cijenu litre mlijeka. Za dodatne prerađevine, odnosno preradu, morate osigurati prostor u kojem ćete to odrađivati. To zahtijeva dodatne investicije u objekte, pa opremanje objekata, a meni investicija je dosta. Ja bi rađe da ne moram više investirati, da s ovim što imam idem dalje. Trenutno je, europska sredstva su nam na raspolaganju, mjera 4.1.2, mogli bi investirati i imati velike povrate tih uloženih sredstava. Ali ja nekako nemam hrabrosti, obzirom na cijenu mlijeka i to što se priča da ide još dole, ispada mi nekako kao da je to ukleto, dogovorili su se, mi ćemo srušiti cijenu, mi ćemo ponuditi lovu, oni neće moći potrošiti, pa ćemo mi onda poslije njima cijenu popraviti, ali onda više nećemo imati ova sredstva za povrat, pa onda ćemo sa svojim novcima, kako budemo mogli. Uza sve te probleme s kojima se susreće zaseda, kaže, ipak ne odustaje od svojih krava i mlijeka. Ja ostajem dok sam živ. Što se mene tiče, tu sam dobrovoljno, pod nikakvom prisilom, pod nikakvim nagovorom. Nadam se da ću uspjeti se nositi sa cijenama, ulaznim i izlaznim, da ću moći to nekako pokrivati. Trudim se preći na što je moguće kvalitetniju voluminozu, proizvesti voluminoznu krmu, kvalitetniju, da smanjim potrebu za koncentratom i na taj način onda smanjim cijenu litre. Ako uspijem, a to isto bi vrlo rado, da si organiziram prostor da mi blago bude vani. Na taj način opet se na neki način smanje troškovi rada, odnosno količina rada, pa bi, evo, to su te dvije stvari na kojima ja mislim da mogu nešto uštediti i idem u tom pravcu. A sad, da li ću uspjeti, da li ću biti dovoljno brz, ja sam inače spor tip, pa onda da li ću biti dovoljno brz, to ćemo vidjeti. Nadamo se da to neće biti teško ostvariti, jer želje su Danielove vrlo skromne i tješi ga kao i sve još jedna dobra stara uzrečica: bit će bolje. Zdrava hrana uzgojena u vlastitom vrtu postala je sve veća želja, ali i potreba. Svijest ljudi sve više se mijenja, posebno svijest o tome da uzgojiti povrće iz vlastitog vrta, i to na ekološki način, više nije toliki problem ukoliko imate barem mali komad zemlje. Ivan Ratka u karlovačkom naselju Gradac za sebe i svoju obitelj napravio je vrt, a kako bi uzgojeno voće i povrće bilo zdravije, te kako ne bi koristio umjetna gnojiva, već posljednjih 7 godina ima biokomposter. S obzirom da živim ovdje na selu, imam dosta kvadratnih metara okućnice, kosimo redovito travu svakih 7-8 dana, možda 10 dana, i sada je problem sa tim otpadom. Jasno,
najkorisnije po meni da se on iskoristi za biognojevo. I kupio sam tako prvi komposter, trenutno ih imam negdje oko, mislim, 5 komada. Trenutno je jedan samo pun, ali bit će još tokom godine. I onda taj otpad u procesu sagorijeva i na kraju negdje tamo jesen, kod jesenskog oranja, za vrt gnojim isključivo sa tim bio otpadom koji se u međuvremenu pretvorio u korisno gnojivo. Trenutno je u procesu punjenja komposter zapremnine 600 litara, dok su ostali od 300 do 800. Godišnje ukupno kompostira oko 2 kubika otpada, što mu je dovoljno za vrt veličine 200 kvadratnih metara. U komposter stavlja sav biorazgradiv otpad. Najveći dio je pokošena trava koju imam oko kuće, supruga, kompletan otpad od hrane, jasno ovaj biljnog porijekla, znači osim kruha, mesa i ovog ostalog, to se sve stavlja u komposter, zatim od kave onaj zoc, plus imamo nešto kokica, plus znači gnoj od kokica, to se sve skupa onako slaže red po red. Sve skupa se od ove godine ću pokušati još i koristiti mikroorganizme koje sam dobio zajedno sa komposterom koji pospješuju cijelo to vrenje, koji se dodaju, najbolje dodati u vodi, jer u stvari najveći problem kod toga je održavati tu biomasu dovoljno vlažno tako da ti mikroorganizmi djeluju i čine svoje. Temelj dobrog kompostiranja upravo je miješanje kuhinskog i vrtnog otpada, odnosno miješanje suhih i vlažnih dijelova biootpada. To mogu biti ostaci voća i povrća, ljuske, jaja, uvelo cvijeće, granje, kora drveta, a korisno je dodavanje zemlje, ali i vode. Biokomposter mora biti cijelo vrijeme praktički zatvoren, tako da se ne gubi vlaga utjecajem sunca. I dobro je, kad je jako suho vrijeme, svakih tjedan dana, to je moj običaj i mislim da je dobro iskustvo, treba ga zaliti sa recimo 20 litara vode tako da ta biomasa bude stalno vlažna i da mikroorganizmi mogu djelovati u vlagi. Briga oko kompostera nije velika, čak i opušta nakon napornog radnog vremena, a na kraju dana na stolu imate i zdravu hranu. Pa zato što mislim da je najkorisnije u stvari i najzdravije je taj bio otpad i ova umjetna gnojiva ipak se koriste za bilje koje ne jedemo direktno mi, nego jedu životinje. Recimo, ja gnojim ovaj vrt sa kukuruz gnojim sa umjetnim gnojivom, međutim ovo što jedemo mi direktno i svježe, to isključivo koristim bio gnojivo zato što smatram da je to najzdravije. Sprečavanje nastanka kućnog otpada jedan je od ciljeva i karlovačke tvrtke Čistoća. U tu svrhu provode i niz aktivnosti kojima građanima omogućuju razdvajanje otpada na kućnom pragu. Jedna od tih aktivnosti je i promicanje značaja kompostiranja. Putem predavanja, edukacija, tiskali smo i poseban edukativni letak i dakako podjele vrtnih kompostera. Obuhvaćeni su građani koji u stvari imaju uvjete za kompostiranje vrtno, dakle ljudi koji imaju kuće sa okućnicama. Riječ je o područjima Dubovca, Borlina, Banije, Švarče, Mostanja, Gaze i Drežnika. Do sad je građanima podijeljeno negdje oko 1300 vrtnih kompostera i naš je cilj nastaviti normalno dalje tu aktivnost. Jedna od skorašnjih je upravo i 3 kompostera koja ćemo dodijeliti u građanima koji imaju vrtove u gradskim vrtovima, gdje će onda oni zajedno imati svoja 3 mala kompostera, odnosno nešto veće. Projekt podjele vrtnih kompostera ujedno i ideju odgovornog postupanja s biootpadom Čistoća provodi od 2014. godine. 60% su sredstva ove gradske tvrtke, a 40% Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Valja napomenuti da biootpad koji se sastoji od kućnog i vrtnog otpada čini 1/3 svakodnevnog kućnog otpada.
Za kraj bih podsjetila da se bio otpad pretvara u jedan zdravi, dakle, proizvod koji na ekološki način hrani tlo na kojem rastu naše biljke, naši vrtovi i ujedno doprinosi na neki način pomalo i štednji jer manje se koristi i gnojivo koje se kupuje. S obzirom da otpada imamo sve više, trebali bismo ipak pokušati iskoristivi dio upotrijebiti na najbolji mogući način, a to je zapravo vratiti ga natrag zemlji. Karlovačka županija raspisala je javni poziv za dodjelu potpora male vrijednosti u poljoprivrednoj proizvodnji u 2016. godini. Županijskim poljoprivrednicima na raspolaganju je od 11. travnja 1.700.000 kuna. Radi se o takozvanim de minimis potporama određenim uredbama Europske unije, odnosno potporama jedinica lokalne samouprave koje se zbirno vode u ministarstvu i ne smiju u tri fiskalne godine prijeći 15.000 eura. Ako bi se to dogodilo, onda bi se odbijalo od izravnih plaćanja i drugih poticaja koje dobivaju OPG-i, odnosno poljoprivredna gospodarstva s državnog nivoa. On se primjenjuje od 1.1. znači ove godine i bit će otvoren taj natječaj do kraja 6. mjeseca. Ovisno koliko ćemo potrošiti sredstava u proračunu, a imamo na raspolaganju oko 1.700.000 kuna ukupno, mi ćemo raspisati novi natječaj u jesen. Ukoliko ne potrošimo sva sredstva, znate da je proračun ograničen i ukoliko sredstva se potroše, više ih nema za ovu fiskalnu godinu. Potpore se dodjeljuju primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji te za unapređenje poljoprivrede i ruralnog razvoja, odnosno za prerađivački dio. Neke od mjera su kreditiranje, stručno osposobljavanje poljoprivrednika, izrada dokumentacije te brojne druge. Svi se mogu prijaviti. Ali mi smo određene uvjete postavili, znači moraju se prijaviti poljoprivrednici koji su već prijavljeni agenciji, znači koji su prijavljeni za izravna plaćanja, koji su se registrirani da se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Znači to su uvjeti bez kojih se ne može. Znači nije tu sada nekakva stroga pravila, ali ona najbitnija koja treba biti za jednog poljoprivrednog proizvođača su primijenjena. Korisnici dakle mogu biti fizičke i pravne osobe, a sudeći prema pozivima prijašnjih godina te općem stanju u poljoprivredi, interes poljoprivrednika za potpore ove vrste postoji. Nekad je više za kreditiranje, nekad je više za osiguranje, međutim postoji interes jer ovo je sad sve novo. Dok se ne uhoda, mislim sve novo, ne u smislu, ljudi znaju da županija potiče poljoprivrednu proizvodnju, međutim, mi se moramo usklađivati sa pravilama Europske unije. Sad smo se uskladili maksimalno, za taj program smo dobili suglasnost našeg mjerodavnog ministarstva i velim krećemo u primjenu. Najbolje bi bilo da oni poljoprivrednici koji su zainteresirani, nisu tu velike mjere, nisu tu veliki pojedinačni poticaji, ali su interesantni za ljude koji su u tom poslu i koji vide da im svaka mala pomoć daje određeni pomak na bolje, a vezani su i za određena pravila Europske unije, znači za one nekakve lagune, silose, ograde i tako dalje. Ima tih stvari koje su interesantne, velim to će sad poljoprivrednici najbolje znati kad budu se upoznavali sa našim programom. I većinom, mi već 12-13 godina provodimo taj program, oni to znaju, oni će uvijek to pratiti i gledati, oni koji su zainteresirani, koji nisu, ne možemo ih mi navoditi da koriste naše mjere. Najviši iznos potpore koju jedan korisnik može ostvariti je 50.000 kuna, osim za mjeru kreditiranja poljoprivredne proizvodnje. Zahtjevi se podnose osobno ili poštom na adresu Karlovačka županija, Upravni odjel za poljoprivredu, šumarstvo i turizam, Haulikova 1. Obrasci zahtjeva za potpore, potpis dokumentacije, kao i sve ostale informacije dostupne su na internetskoj stranici županije www.kazup.hr, a možete se obratiti telefonom na 649-255 ili 649-256 radnim danom od 7 do 15 sati. Danas ćemo govoriti o ukrasnim grmovima. Ukrasne grmlje su listopadne ili zimzelene biljne vrste drvenastih stabljika koje se granaju već pri samom tlu ili vrlo blizu njega. Na tržištu je svake godine sve veći izbor što listopadnih, što zimzelenih biljnih vrsta, odnosno grmova,
koji mogu biti i malih dimenzija, čak nekoliko centimetara, od 20 centimetara, pa svojim rastom mogu biti čak visine i do 6 metara, to jest kao mala stabalca. Kod samog odabira grmova za sadnju u vašem vrtu vrlo je važno znati uzgojne uvjete koje traže samo grmlje. Ti uzgojni uvjeti tiču se uvjeta tla, svjetlosti, vlage i naravno vrlo je bitna konačna dimenzija samog grma koji ćete saditi, tako da u vašem vrtu ostavite mjesta za grm, odnosno mjesta za rast samog grma, da on može nesmetano rasti i razvijati se. Vrlo je bitno kod same sadnje, naravno, dobro razvijena sadnica. To podrazumijeva, znači, sadnicu koja je dobro ukorijenjena, koja ima, znači, dobru korijenovu balu, naravno zdrava, jedrih, zdravih listova, lijepog, kompaktnog rasta. Naravno da je vrlo bitno, pogotovo sad u ovim periodima petog mjeseca, kad je već visoke temperature, da sadnica bude kontejnirana. To znači da je ona u uzgojnoj posudi. Jer na taj način kod same sadnje ne oštećujemo sami korijen, a sadnja se može obavljati tijekom cijele godine. Znači, bez obzira na temperature zraka, ona se može obavljati. Kod same sadnje ukrasnog grmlja, naravno, vrlo je bitna priprema tla. Naravno, sama priprema sastoji u tome da se tlo prije same sadnje dobro prorahli. Znači, kod iskopa sadne jame, dno sadne jame je vrlo bitno dobro razrahliti, da se stvore povoljni uvjeti za ukorjenjivanje same biljke, da se ona lakše, znači, ukorijeni. Kod iskopa sadne jame potrebno je da njezina veličina bude barem 2 do 3 puta veća od same korijenove bale. Nakon toga zemlju koju smo izvadili iz sadnje jame pomiješamo sa kompostom ili supstratom, nekom finijom zemljom, i na taj način obogaćujemo samo tlo oko biljke i stvaramo joj povoljnije uvjete za samo ukorjenjivanje. Naravno da tlo se može obogatiti kod same sadnje kompostom i vrlo je bitno, jer naša tla su uglavnom dosta teške glinovite strukture i biljke koje zahtijevaju posebne uvjete tla, evo kao što je to biljke koje ću ja sad, o kojima ću govoriti, potrebno je, znači, ipak dodati taj supstrat, odnosno kompost ili humus, i na taj način bolje oplemenjujemo tlo, stvaramo bolja vodozračna svojstva i unosimo hranjiva koje su biljci potrebna. Znači, nakon što smo iskopali sadnju jamu, posadili biljku, vrlo je bitno nakon toga zalijevanje. Zalijevanje, posebno u ovim ljetnim mjesecima koje nas očekuju, potrebno je gotovo svakodnevno zalijevanje. Kad kažem svakodnevno, to je zalijevanje bitno, odnosno 2 do 3 puta u tijeku tjedna, odnosno najbitnije je zalijevati rijeđe, ali obilnije. Što znači, ne morate baš svaki dan, ali svaki drugi, treći dan bi trebalo obilno zaliti biljku koju ste posadili. Nakon toga, znači, kroz cijelo ljeto redovito zalijevanje, mjere njege su također i zaštita protiv bolesti i štetnika, znači pratiti zdravstveno stanje biljke. Ako se uoči pojava bilo kakvih bolesti ili štetnika, mora se izvršiti pravovremeno tretiranje insekticidima ili fungicidima. Također je bitno i okopavanje oko same biljke, odnosno našeg grma kojeg smo posadili. Tako, na taj način, okopavanjem razbijamo kapilarnu strukturu tla i na taj način sprečavamo isparavanje vode i vlage iz tla. Znači, nakon sadnje, nakon toga što smo posadili biljku, vrlo je bitno, i to spada također i u mjere njege, malčiranje, odnosno odnastiranje okolnog tla oko biljke biljnim materijalom. To može biti ili pokošena trava
koju evo ima u travnjacima, znači ili može biti to još i bolja solucija, mulč kora. Znači to je dekorativna kora, najčešće je to kora bora, koja se stavlja oko same biljke, na taj način se sprečava isušivanje. Oko samog biljke naravno rast korova, a i sama dekorativna uloga je jako značajna. Također, znači to bi bilo što se tiče nekakvih mjera njege, osnovnih mjera njege. Grmlja, znači rekla sam na početku, ima veliki izbor, međutim ja sam tu izdvojila evo onako tri grma za koje mislim da su vrlo interesantna. Evo, počet ću sa rododendronom. To je jedan jako lijepi zimzeleni grm, prekrasne bogate cvatnje, ali i posebne njege. Kad kažem posebne njege, to znači da on ima nekakve dodatne zahtjeve u pogledu izbora tla i u pogledu svjetlosti. Znači, on je prekrasna evo biljka, međutim, on se mora saditi u kiselo tlo. Većina naših tala nije dovoljno kisela za uzgoj rododendrona, stoga, ako želite posaditi rododendron u svom vrtu, morate mu dodati kiseli substrat. Što znači da kod same sadnje rododendrona u sadnju jamu, koja mora biti znači barem 2 do 3 puta šira i dublja od samog busena, dodate kiseli substrat koji je dovoljno kiseo da rododendron može u njemu normalno rasti i razvijati se. Također tijekom daljnjeg rasta i razvoja može se dodati i specijalno gnojivo za rododendrone koje isto tako sadrži specijalne tvari koje su onda njemu potrebni da bude ovako lijep. Također što se tiče uzgojnih uvjeta svjetlosti, njemu ne odgovara direktno sunce, što znači da bi ga trebalo posaditi u polu sjenu ili sjenu. Najbolje ispod listopadnih ili zimzelenih stabala, tako da on u tim uvjetima najbolje se osjeća. Naravno, zalijevanje je jako bitno i orezivanje čak nije potrebno jer on sam po sebi ima taj jedan lijepi habitus grmasti, tako da nije potrebno orezivati. Tu je i naša prekrasna hortenzija koju većinom svi znamo, ali ona je evo jedan poseban grm. Listopadni, koji naraste do 1,5 metra širine i visine. Vrlo je lijepa upravo zbog svojih loptastih cvatova koji cijelo ljeto cvatu. Ona može biti u različitim bojama, najčešća je ova roza boja, međutim njezina boja ovisi o pH tla. Ako je tlo, opet se vraćamo na kiselost, ako je tlo dovoljno kiselo, to jest kiselost ispod 5, onda će ona biti plave boje. Ako tlo ide prema neutralnom do lužnatom, onda ona evo dobiva ovakvu roskastu do crvenkastu boju. Znači, ako želite da vaša hortenzija bude plava, onda morate opet naravno posaditi u kiseli supstrat ili naravno tijekom godine dodati gnojivo opet koje će znači dodatno zakiseliti i onda određujete vi sami boju koju želite. Bijela boja koja se isto pojavljuje, ona ne ovisi o pH tlu. Također njoj što se tiče svjetlosti, može na sunce, međutim bolje se snalazi u polusjeni i u sjeni. Tu je ona najljepša jer sami naziv hidrangea latinski dolazi od toga da ona voli vodu. Znači, sam naziv kaže da voli vodu, pa je onda, ako je na sunčanom položaju, treba jako redovito zalijevati. Nju treba i orezivati, znači ne treba jako orezivanje. Ljudi griješe ili jako režu, a onda ona ne stvara cvjetne pupove i ne cvjeta. Znači, treba ju vrlo malo rezati, znači samo odstraniti gornje cvatove i naravno stare grane, prorijediti grm. Tu nam je još jedan jako lijepi grm, to je Drien Cornus alba variegata.
odnosno elegantissima, to je jedan kornus, drijen, ukrasni, koji je grm koji ovako ima interesantne i grančice, koje su crvenkaste boje, pogotovo u zimi on dobio još jednu jaču crvenu boju, koja je onda interesantna jer daje boju u tijekom zime, jer što kad je sve najčešće bijelo. Listovi su također svjetlo zeleni sa jednim bijelim rubom, pa su i oni interesantni. Evo, upravo sad će i cvjetati, znači ima bijele grozdaste cvjetove, nakon čega se razviju bijeli plodovi. Grm naraste do nekakvih 2 metra širine i visine i vrlo je dekorativan, malih zahtjeva što se tiče tla, što se tiče vode, znači nije ga teško uzgojiti za razliku malo od rododendrona i hortenzije koji ipak zahtijevaju malo veću njegu.